novoj djelatnosti Caritasa, a ta nova djelatnost jeste kućna njega za stare i bolesne osobe s kojim počinjemo evo baš onako aktivno djelovanje u ponedjeljak 20. siječnja, gdje će naš tim koji je sastavljen od medicinske sestre i njegovateljice krenuti prema prijavama i pozivima u obitelji, u kuće, stanove, kako u gradu stanove ili po selima i u kuće, gdje su ljudi potrebiti te karitativne pomoći. Znači, medicinska sestra će zabaviti u toj pohodu samoj osobi, u njeznoj, znači, u njeznim zdravstvenim kartonom, da to tako kažem, i ono sve što ide u njegu bolesnika, a za to vrijeme će njegovateljica se malo više pozabaviti kućom, prehranom i onim drugim potrebama koje jesu. Nažalost, svješću da se situacija ne poboljšava, nego je iz dana u dan teža, i to nam pokazuju evo i statistike koje jesu, veća je smrtnost nego natalitet, nego rađanje. Svjedočimo odljevanju, odlasku s ovih područja, ostaje nam se starije stanovništvo koje uistinu će biti sve više i više potrebito evo i karitativne pomoći drugih organizacija. Kako je kroz zadnje 2 godine, ovdje je zahvaljujući donatorima izvana, provođen jedan projekat osnaživanja župnih Caritasa i ovdje imamo koordinatoricu tih župnih Caritasa koja je kroz 2 godine uspostavila kontakte sa župama pojedinim, vršila edukacije i tu su dolazili i stariji i mladi i koji su sada i napravljena jedna velika mreža volontera. Već sam rekao da u našem spesu ima 50 mladih volontera, za dan volontera 5. prosinca u Emausu, našem centru, sa njima susreo, slavio se tu misu i nakon toga smo imali jedan kratki zajednički susret. Bio to radosan susret. Kada vidiš kako oni razmišljaju, kako ispravno shvaćaju taj volontarijat, znači to dobrotvornost, to djelovanje bez ikve nagrade, nadoknade za taj rad, ali gdje oni vide ono unutarnje zadovoljstvo, ono veliko nadoknadu, kako je taj čin koji oni čine puno, puno manji od onoga što oni sami prime. Evo, ako Bog da, nastavit ćemo i dalje na pomalo promociju volontarijata, odnosno edukaciju, odgoju za volontarijat i kroz, kako kroz teoriju, a tako isto kroz praksu.